nas je većina odgajana u ovoj zemlji u kojoj žena ne vrijedi ako se nije napatila. Patnja je ovdje uzdignuta na pijedestal, na oltar pred kojim se usrdno klanjamo i molimo se da i sami dosegnemo tu količinu patnje koja je jedino mjerilo ženske vrijednosti. Ne želim nikome, stvarno nikome, da ikada o ženskoj i majčinskoj boli sazna sve što ti sada znaš. Hvala ti u ime kćeri koju nikada nisam imala i zbog toga osjećam olakšanje jer znamo svi, znamo oduvijek i znamo za zauvijek da će u ovoj zemlji sinovima biti nemjerljivo lakše. Pažnju drugih ljudi koji bi ti eventualno mogli pomoći. Upravo tako žena napada, udara, ponižava, siluje, nas. Kao majka jednog sinčića za kojeg živim i noseći tebe ovih 6 mjeseci ispod srca, mogu iskreno reći, vi ste svjetlo i bit mog života. Nema ničega iznad toga. Zato smo suprug i ja toliko i htjeli sinu podariti bracu ili seku. Ali moj grga umir. Nakon jučerašnjeg posljednjeg pregleda nema dvojbe. Nema više niti tračka nade za koju sam se lovila svo ovo vrijeme. Pregled sam obavila kod ginekologice Tene Kovačević koju me uputila prijateljica koja je za nju saznala istražujući. Niti jedan doktor u našim bolnicama, a bila sam u puno ovih tjedana, nije mi rekao za nju, već moja prijateljica. Doktorica Tena jedini je specijalist fetalne medicine u Hrvatskoj. Školovala se i specijalizirala u Londonu na institutu fetalne medicine pod okriljem liječnika čija na svijet zdrave. Ali po njima za grgu to nije opcija. Mom grgi nema spasa. Jučerašnji pregled je trajao 2,5 sata. To im je praksa u ovakvim rijetkim slučajima poput grginog. Ultrazvuk koji me pregledavala je toliko precizan, detaljan i transparentan da sam ostala zapanjena. Mi takav ultrazvuk nemamo ni u jednoj od naših bolnica. Nakon iscrpnog nalaza od 4 pune stranice i detaljnog objašnjenja tog istog, dijagnoza je ponovno bila jasna. Našem grgi nema spasa. Ili nastupa smrt vrlo brzo u maternici ili odmah po rođenju. Tumor raste, sve je veći i pitanje je trenutka kada će mu srce ostati. To može biti danas, sutra ili neposredno po njegovom rođenju. Živjeti neće. Ovo pišem jer ovakvih stručnjaka u Hrvatskoj nema. Samo Tena. Pitam se zašto. Gdje su? Mogli bi pomoći majkama i ženama u sličnim situacijama kao što je moja i spašavati živote beba. Zašto me bar na nju nitko nije uputio kada su mi već prešutili mogućnost slanja zahtjeva etičkim povjerenstvima te uputili u Sloveniju? Kako su naši doktori to znali, a nisu znali za jedinu stručnjakinju i uputili me njoj na pregled? Sin, uzeti majku, pitam vas, mislite li da netko od vas ima? Možda bi neka druga majka odlučila drugačije. Tko sam ja da joj su...